Poštovani gledatelji Večernjeg lista, dobar vam dan i dobrodošli u novu Večernjakovu emisiju. Naši današnji gosti raspravljat će o vrlo važnoj temi, a to je zdravstvo. S nama su danas gospodin Ivan Ćelić, gospodin Trpimir Goluža, gospođa Ivana Kekin i gospodin Samir Haj Barakat. Dobar vam dan i dobrodošli na naše sučeljavanje. CV odreda, sve vaše stranke u svojem su programu, a vezano za zdravstvo, jako istaknule plan smanjivanja liste čekanja. Idemo odmah sa vama. HDZ je sebi postavio cilj da do 2028. godine čekanje na dijagnostičke preglede smanji sa 146 na 100 dana. Kako to planirate napraviti? Tu je više faktora. Dakle, kao što ste rekli, u svim programima vezanim za zdravstvo postoje neke opće teme oko kojih se možemo svi složiti, samo je pitanje realizacije toga. Naravno, liste čekanja su svugdje prisutne. Ono što je važno da hitni postupci, tako je recimo uvođenje onkološke uputnice gdje bi osoba kod koje se postavi sumnja na malignu bolest u roku 4 dana trebala napraviti cjelokupnu dijagnostičku pretragu, jedan od načina kako ubrzati i kako poboljšati kvalitetu zdravstvene zaštite. U svim analizama koje su vezane za zdravstvo imamo dvije osnovne stavke. Jedno je jačanje zdravstvene infrastrukture, dakle ukoliko imate dovoljno dijagnostičke opreme, to je jedna stavka. Druga stavka su ljudi. Dakle, ljudi su najveće bogatstvo hrvatskog zdravstvenog sustava i ukoliko imate dovoljan broj medicinskih timova, onda možete pridonijeti tome da se smanje liste čekanja. Gospodine Goluža, kako smanjiti liste čekanja? Koji je vaš cilj? Pa gledajte, imate tu dvije metode. Jedna su interventne mjere da bi se postojeće liste čekanja ako smanjila, a druge su mjere koje treba napraviti na organizaciji cijelog sustava da se te liste čekanja više ne bi ponavljali. Lista čekanja su vam zapravo rezultanta organizacije zdravstvene zaštite. Oni su zapravo samo krajnja posljedica onog što se radi. Konkretno za ove smanjivanje liste čekanja, prvo što bi trebalo napraviti, motivirati zdravstvene radnike za rad izvan redovnog radnog vremena i za rad vikendom po pojedinim segmentama gdje su najveći čepovi u tim listama čekanja. A što se tiče kroničnog rješavanja, znači srednjoročno i dugoročno, tu trebate poraditi na cijeloj organizaciji sustava tako da se na neki način izbjegnu nepotrebne pretrage, jer mi imamo situaciju da su brojne više od 50% pretraga su takvi nalazi koji ukazuju da nije ni trebalo raditi te pretrage, pa treba iznaći modalitete kako to učiniti da se to ne događa. To ipak konkretno netko znači, je nekoga poslao na tu pretragu. Tako je, oni su poslali. Međutim, tu treba se uključiti struka, treba napraviti smjernice, dijagnostičke smjernice kad koga treba gdje upućivati. Vi trebate preusmjeravati pacijente. Mi imamo situaciju da na neke pretrage se u pojedinim centrima čeka mjesecima, a na drugim mjestima bi mogli napraviti to relativno brzo, dakle to bi trebalo preusmjeriti. Treba napraviti vremensko-kadrovske normative i u svakom slučaju postoje načini da se te liste čekanja smanje. Ono što treba biti objektivan i pošteno reći da u svakom zdravstvenom sustavu na svijetu postoje liste čekanja. Ono što je dobro u Hrvatskoj da hitni pacijenti i bolesnici zapravo nemaju lista čekanja. Posebno gdje bi trebali poraditi, to je kod onkoloških bolesnika gdje bi te liste čekanja trebale biti minimalne i gdje bi ljudi koji boluju od malignih bolesti trebali imati prioritet u rješavanju. Gospođo Kekin? Baš ste zapravo mi dali dobar šlagvord. Dakle, da, netko je poslao pacijente na te liste čekanja i u tom je ključ problema. Mi liste čekanja moramo rješavati tamo gdje nastaju. One nastaju iz razloga što imamo izrazito zapuštenu i zanemarenu primarnu zdravstvenu zaštitu. 50% liječnika koji sada obnašaju dužnost obiteljskog liječnika su ljudi koji nisu završili specijalizaciju, koji su tek završili fakultet, koji, nažalost, sukladno tome nemaju dovoljno iskustva, niti edukacije, niti znanja i oni ne uspijevaju, to je potpuno normalno, u okviru svoje ambulante riješiti ona stanja koja bi se zaista trebala rješavati na primarnoj razini, nego ih onda šalju u već pregrijani bolnički sustav. Dakle, jačanje primarne zdravstvene zaštite je prva stvar koja se mora napraviti. Druga stvar je jačanje preventivnih programa. Mi imamo liste čekanja i zato što niz bolesti ne spriječimo, odnosno ne uhvatimo na vrijeme. Radi toga što imamo slabu prevenciju, ne promoviramo zdrave životne stilove, slab odaziv na programe rane detekcije itd.
Treća stvar je da moramo bolje promisliti o tome kakve specijalizacije i koje specijalizacije tražimo. Mi sad imamo situacije da u pojedinim strukama imamo jako puno stručnjaka i situacije da imamo liste čekanja koje, poput recimo dječje i adolescentne psihijatrije, gdje imate svega 55 psihijatara i u javnom i u privatnom zdravstvu na 50.000 djece sa teškoćama. Dakle, i svega 18 specijalizanata. To je u usporedbi sa recimo dermatologijom ili oftalmologijom nekoliko puta manje i to je zaista neadekvatno. I četvrto, dakle, radi se i o upravljačkim vještinama. Našim zdravstvenim sustavom trebali bi, i pogotovo bolničkim, dakle, upravljati oni ljudi kojima će to biti prvi prioritet i koji će onda isto tako prepoznavati i nagrađivati one zdravstvene timove koji će se pokazati osobito predanima. Ako mi sada, to je ono što sada sadašnja vlast je radila, šaljemo ljude da rješavaju liste čekanja u privatnom zdravstvenom sektoru u kojem rade isti oni liječnici koji zapravo radni dan provedu u bolnici pa popodne odu u privatni sektor, pa zašto mi to ne bi napravili u okviru javnog sustava i naravno nagradili adekvatno i konkurentno te kolege koje ja sam sigurna da bi to svojom prihvatili. Jasno. Kako bi SDP riješio liste čekanja? Gledajte, liste čekanja, mi smo u Savjetu za zdravstvo SDP-a već duži niz godina, onako kako liječnici to sve rade, prvo uzimaju anamnezu, pa onda uzimaju dijagnozu, pa gledaju otprilike kako bi došlo do rješenja, odnosno terapije. Znači, treba riješiti liste čekanja, zapravo se može na način da se vidi zapravo kako su te liste čekanja zapravo nastale i zašto su nastale. Dakle, liste čekanja nastaju zbog kadrovskih insuficijencije kadrova, zbog insuficijencije, znači, same opreme. I treća stvar koja je jako zanimljiva stvar, a to je da zapravo najveći problem je taj administracijski dio. Nekad mi unutar zdravstvenog sustava svi osjećamo kao da smo mi liječnici i pacijenti na jednoj strani, doslovno, a primjerice administracija, uvođenje BIS-a, informatičkog sustava itd. su nešto na drugoj strani. Primjerice, nije lista čekanja svaka podjednako, to su upravo kolege sad malo prije spomenuli. Treba napraviti nešto na tragu što smo imali prije, više od 8 godina, a to su takozvane prioritetne liste. Vi sada u današnje doba, u eri 21. stoljeća, možete uzeti jednu aplikaciju na mobitelu i uklikati i vidjeti koliko ste vi ozbiljan pacijent. Dakle, nije istina da se jedan takvim objektivnim stvar u eri digitalizacije ne može napraviti točno da se vidi koji su to pacijenti i oni kojima je sada trenutačno pregled neophodan. Ako sam ja kao kirurg koji se bavi sa, recimo, dojkom, dobijem pacijenticu koja je napipala bezbolnu kvržicu. Znači, je nešto što je izrazito suspektno prema karcinomu dojke. Ona se počinje gubiti unutar ovog sustava zbog loše edukacije koje imamo sa doktorima koji su tek završili medicinu. Jer mi smo izgubili godinu dana staž. Tih godinu dana staža je bilo vrijeme kada su oni zapravo sve ono svoje znanje kroz 6 godina teoretske koje su imali počeli implementirati na način da su počinjeli to što se, ajmo reći, nešto nalazilo u glavu, spuštati na ruke. Tako mi to kažemo karikirano. Znači, oni su tek tada počeli to shvaćati. Mi toga sada nemamo. I naši pacijenti vrlo često lutaju. Još bih samo rekao jednu stvar. Vrlo je zanimljivo da su liste čekanja na mjestima gdje ima velikih liste čekanja niče privatne klinike. To je isto jedna od velikih problema koje smo mi imali u našem sustavu, a zanimljivo te iste privatne klinike, recimo, nemaju takve liste čekanja. Samo bih dodao, to nije direktno vezano za ovo, ali indirektno je. Istočno od Zagreba, vi ste imali samo jednu ustanovu koja je radila PCT. Mi svi znamo da je PCT itekako bitna i za kolegu koja radi na ginekologiju, ako se bavi onkološkom ginekologijom, za nas na kirurgiji, bilo u dijagnostici, bilo u praćenju pacijenata. Imali ste taj PCT samo u jednoj privatnoj firmi koja se zvala Medical. Mi smo ukupno preko HZZO, znači novcem iz džepova poreznih obveznika, taj novac vadili i čupali i davali i stimulirali tog privatnika da on daje i samo na taj PCT je otišlo tih 57 milijuna. Prije par dana, unutar ovih 8. Prije par dana je ministar Beroš bio u Osijeku, ispričavam se, otvorio je taj PCT koji košta 2,8 milijuna eura. I sad vi meni recite da smo mi sav taj novac koji je ostao uložili u to spajanje, u daljnju informatizaciju, u jačanje snage primarne i načina kojim načinom ćemo voditi te posebne liste svake se zove, mi bi imali poprilično veliki budžet novaca, ali tako. Međutim, sad znate zašto nastaju liste čekanja? Zato što netko od toga ima korist.
I to je najveći problem. Samo ću vas zamoliti da si popravite mikrofon. Ispao vam je mikrofon, a vi ste se htjeli uključiti. Htjela sam se nadovezati da kažem, dakle, primjer Medikola i PCT-a, ne da nije bilo istočno od Zagreba. Bio je sve skupa u Hrvatskoj do prije 5 minuta, doslovce. Postojao samo jedan PCT uređaj u javnom zdravstvu, on je kupljen za SDP-ove vlade. Svi ostali su već 15 godina, odnosno 17, bit ću precizna, u monopolu Medikola. To je paradigmatska priča kojom se zaista vidi kako je HDZ vodio ovo zdravstvo. Medikolu je isplaćeno sveukupno, o tome su puno pisali mediji, sveukupno više od milijardu kuna našeg novca, dok se 4-5 CT-a koja su sveukupno bila potrebna da zbrinu sve potrebe naših građana su koštala 60 milijuna kuna prema izračunu ministra HDZ-a Kujundžića, koji je nakon što je najavio kupnju 5CT-a odletio zbog imovinskih i ne znam kakvih afera. Sada 5 minuta nakon 17 godina se po prvi put kupio jedan, i nakon što smo pričali o tome u Saboru, ja ne znam, ja mislim da gospodin Rajković kad me vidi da mu nije dobro, to je vlasnik Medikola, dakle, kupljen je jedan 5CT za Osijek i sad će se navodno nabaviti jedan za Vinogradsku. Mi smo mogli opremiti cijelu Europsku uniju sa 5CT-ovima, s obzirom na to koliko smo novca izlili Rajkoviću, za kojeg ću još samo spomenuti da je jedini strateški projekt vlade Andreja Plenkovića u 8 godina u području zdravstva, jedan jedini strateški projekt, sveukupno, je privatna bolnica onkološka Medikol, dakle vlasnika Rajkovića, koju za sve to, da stvar bude još bizarnija, protiv njega se vodi kazneni postupak radi bespravne gradnje. I samo sam rekao kad je ovo se rečeno, znači gradi se centar za karcinome, za sve ljude. Proglašeno je u Saboru, znači vlada je proglasila, što je izdano u korisnici u Narodnim novinama, da je to strateški važan projekt. 77 milijuna eura je taj strateško važan projekat. Zar vi svatko onako misli da mi unutar našeg javnog sustava ne znamo liječiti karcinome, da smo budale ili da nam možda fali opreme? A fali nam opreme zato što se taj novac ulaže i daje iz, ponovit ću, džepa građana. Znači mi dajemo za javno zdravstvo, da bi netko toj dio novca za javno zdravstvo pretočio u privatno zdravstvo. Gospodine Čarić, vi ste se htjeli uključiti? Pa, prvo ne bih rekao da je ni na koji način, ni koji segment hrvatskog zdravstvenog sustava devastiran i uništen. Naravno da postoje određene aberacije, ali mi smo vidjeli za vrijeme COVID-19 da je sustav održiv i otporan. I ne bih se složio kada neki kažu da je to prije svega temeljeno na entuzijazmu. Entuzijazam ima svoj vijek trajanja. Proces zdravstvene reforme je proces koji se događa i sigurno danas ne bi raspravljali o zdravstvenim temama da je sve savršeno. S druge strane, vi ne možete u današnjem sustavu, demokratskom sustavu, onemogućiti privatno zdravstvo, ali apsolutno se zalažem da u idealnom svijetu javno-zdravstveni sustav bude odvojen od privatnog zdravstvenog sustava i da Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje primarno i dominantno financira javno-zdravstveni sustav i po pitanju osnaživanja ljudskih resursa, ali i po pitanju osnaživanja dijagnostičke opreme. Evo, kolega dolazi iz Slavonije, pa ja ću onda spomenuti kliniku za onkologiju KBC-a Osijek, profesora Tomaša, koji radi sjajan posao. Kada osoba uđe u sustav obrade, ona čitavo vrijeme ima osobu koja je vodi tijekom dijagnostike i tijekom terapijskog procesa. Dakle, puno je dobrih i kvalitetnih primjera u hrvatskom zdravstvu i o tome mediji govore. Činjenica da kada se dogode određeni problemi, da dobije više lajkova neka negativna vijest i između ostaloga iz zdravstva, premda mediji govore i o pozitivnim stranama hrvatskog zdravstva, potrebno je puno ulaganja, potrebno je odgovoriti na određene izazove. Činjenica da je otvoreno u proteklih nekoliko godina mnoštvo privatnih poliklinika, otvaraju se suvremene bolnice.
cijena koju HZZO plaća je jednaka u privatnom sektoru i u javno-zdravstvenom sektoru. Tu nema nikakve razlike i ono za što sam se zalagao i u prijašnjem sazivu Hrvatskog sabora, rekao sam da bi bilo dobro kada bi zdravstvena administracija rekla da 2028. ili 2030. tako to rade suvremene europske zemlje kada planiraju određene stvari, da će se napraviti jasna distinkcija po pitanju financiranja između javno-zdravstvenog i privatnog sustava. Vi ste se javili za riječ. Samo jedna rečenica. Hrvatski javni zdravstveni sustav ima takav potencijal po svim osnovama da ni jedna privatna ustanova u državi mu ne može parirati ako se taj zdravstveni sustav vodi na odgovarajući način, gdje će interes građana Republike Hrvatske biti primarni interes onog ko upravlja tim sustavom. Izvolite. Dakle, samo bih htjela dvije stvari reći. Jedna mi je osobito važna jer su mi tako pristupili ljudi koji su izgubili nekog u COVID-u. Mislim da je jako važno da ne koristite i ne govorite da ste odlično nosili krizu u COVID-u. Prošle izbore išli ste sa motom da ste pobijedili COVID, tada je umrlo 103, ja mislim, ljudi u Hrvatskoj. Mi danas znamo da je u Hrvatskoj umrlo 18.000 građana od COVID-a. Iz respekta prema tom suludom broju, koji je među najvišima na svijetu, mislim da se to ne treba govoriti. Također mislim da se ne treba hvaliti, recimo, sa time kakva je onkološka skrb u Osijeku, kad je prije tjedan dana bila vijest da je pokvaren aparat za zračenje i žena se sama javila da ne može mjesecima doći da čeka i da ju stalno odgađaju kao onkološka pacijentica da ne može doći do zračenja. A argument da je to što se jednako plati privatniku i javnom, da je to onda u redu, to nije u redu, jer kad plaćate u javni sektor, to ostaje građanima, ulaže se u javno zdravstvo. Kad platite privatnom sektoru, kad platite Medikolu, to ide u bespravnu sagrađenu vilu. Tu je razlika. Da, ja moram samo, bi voljela da mi malo prokomentirate i pitat ću vas to iz pozicije brojnih građana, odnosno brojnih pacijenata. Budući da spominjemo privatno zdravstvo, vi sada imate situaciju da brojne preglede ne možete obaviti i da na njih čekate u prosjeku godinu, dvije, nebitno, govorim o različitom spektru. Ljudi tada odlaze u privatne poliklinike, plaćaju te preglede kako bi dobili odgovore. Njima su bitni odgovori što je s njima. I događa se situacija da kada se vrate liječniku u javno zdravstvo, ti dokumenti, nalazi, mišljenja u javnom zdravstvu nisu prihvaćeni. Odnosno, gledaju se sa visoka i zapravo ste vi na neki način isključeni iz javnog zdravstva. Dakle, To je nedopustivo. Dakle, sve te privatne zdravstvene ustanove u Republici Hrvatskoj imaju odgovarajuće akreditacije, svi nalazi i nad njima se provode sve moguće inspekcije i nalazi koji su izdani laboratorijski, ne znam, radiološki i slični, su jednako vrijedni kao i u bilo kojoj drugoj državnoj instituciji. Mislim da takvim pristupom ćemo samo duplicirati pretrage i da to nije dobro niti za pacijente, niti za sustava, niti za liječnike. Mislim da to treba svakako, kogod je imao takva iskustva, meni je žao, ja mislim da to treba prijaviti Hrvatskoj liječničkoj komori prije svega. To bi, dakle, rade licencirani liječnici i stručnjaci i u privatnim poliklinikama, tako da to je zaista čudno. Evo. Ja moram reći jednu. Uh-huh. Uključio sam se, htio sam samo reći jednu stvar i od prije. Mi smo u jeku COVID krize kao bolnice odlučili postati COVID bolnice. Pričali smo o problemima administracije svega toga. Dakle, svi smo se odlučili odreći nečega što je bio moj odjel, znači moje sestre sa kirurgije, ja sam rukovoditelj odjela kirurgije, su prešli i mi smo formirali i zaista smo liječili ogroman broj pacijenata, ne samo iz Osječko-baranjske županije, nego i svih ostalih koji su mogli liječiti kod nas. 2 mjeseca puna nismo dobili plaću, jer su ljudi iz HZZO-a dalje nas obračunavali po učinku, po broju operacija, po broju ovo. Toliko o što se tiče toga. Prema tome, entuzijazam liječnika je definitivno nešto što je nosilo krizu. Druga stvar, da ne bi aktivirali onaj članak Ustava, vi znate bolje nego ja, 17, kako se ne bi to proglasilo krizom velikih razmjera, mi zapravo sve vrijeme COVID krize nismo dobivali zakonske rješenje, nego šta? Preporuke. Mi smo imali preporuku, nemojte raditi ovo, nemojte raditi ono. Zahvaljujući tih preporukama desila nam se situacija da, iako smo mi kao struku upozoravali da taj problem sa COVID putovnicama je opasna stvar, COVID putovnice koje su imali su postali license to kill. Četvrto.
Ja zaista nemam ništa privatnog zdravstva. Ja sam osobno, kao čovjek koji ima dovoljno financija, otišao kad sam imao problema na kolonoskopiju, na gastroskopiju, platio sam privatno. Ja nemam nikakav problem sa privatnim zdravstvom. Ali jedna stvar, moramo biti jasni i decidirani. Novac koji se daje iz džepova građana, koji se plaća, HZZO, koji je isto osiguravajuće društvo, ne može ni jednom lipom završiti kod privatnika. U mojoj županiji, osim tog PCT-a, kao isto spominje, imamo i barokomoru, koja je isto u rukama privatnika. Koliko smo novaca izdvojili mjesečno za barokomoru, ja ću vam ovako reći. U godinu dana smo mogli kupiti prostoriju i kupiti barokomoru. Koliko se plaća samo njemu za to? Prema tome, da ne bi ispalo slučajno da SDP ima nešto protiv privatnih, ali decidirano je jasno, ne možem se novcem državnih obveznika plaćati privatno zdravstvo. Ja bih samo pitao, dakle, ukoliko neka osoba treba čekati 6 mjeseci na magnet i dobije termin za 15 dana za magnet za neki elektivni zahvat u nekoj privatnoj poliklinici, u ovim i sadašnjim uvjetima, sada i ovdje, ne govorimo o nikakvim idealnim odnosima, mene zanima što bi taj pacijent rekao, da li bi on rekao ja ću čekati 6 mjeseci u javnom zdravstvenom sustavu ili u privatnom sustavu. Dakle, da se razumijemo, ja ni u kojem slučaju ne favoriziram privatni zdravstveni sustav, nisam nikad radio u privatnom zdravstvu, niti me rad u privatnom zdravstvu interesira. Zalažem se za jasno odvajanje privatnog zdravstvenog sustava od javnog zdravstvenog sustava i da novac što je moguće više iz fonda Hrvatskog zdravstvenog zavoda, Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, bude ulagan u bolnicu u Našicama, u KBC Zagreb i širom Lijepe naše. Vi ste mi se prvo javili, zadat ću onda vama. Je, dakle, u ovom času, s obzirom na to kako se vodio zdravstveni sustav, ja vam mogu odgovoriti na to pitanje, da mi sutra preuzmemo vlast. Mi ne možemo isti čas ovako škarama prerezati. Ja recimo nemamo aparate za 5CT, nemamo ih dovoljno. I dok prođe javna nabava, dok ih kupite, dok obučite ljude, vi morate još uvijek plaćati Medikolu. Ali je činjenica i ono što se mi zalažemo je da to bude prva stvar, da se energično krene u smjeru da javno zdravstveni sustav može, jer ima sve kapacitete za to, osiguravati sve potrebne usluge za građane koje su neodgodive. Ali nažalost, politika koja se sada vodila zadnjih 8 godina je upravo suprotna. Ja imam primjer od doslovce prošlog tjedna sa KBC-a Zagreb. Ima pacijentica koja treba radiokiruršku intervenciju gama nožem, gdje je zapravo njoj ponuđeno iz privatne poliklinike, joj je rečeno, imala je termin za tjedan dana na Rebru, da ona može izabrati na uputnicu hoće li doći liječniku u privatnu polikliniku ili će to napraviti na Rebru. Iako je imala termin za 7 dana na Rebru, pa je li to logično da da pacijentica bira da li će platiti privatniku ili će to obaviti u sektoru javnog zdravstva? Sinergija javnog i privatnog zdravstvenog sustava je zapravo formula za učinkovit zdravstveni sustav. Naše pacijente najviše zanima koliko brzo će dobiti uslugu. Međutim, manipulacije u smislu pogodovanja određenim privatnim interesima sa pozicije javnog zdravstvenog sustava su potpuno neprihvatljive. U takvim situacijama stavljamo pod opasnost cijelu hrvatsku populaciju, jer ako bismo nastavili sa takvim principima rada, onda ćemo doći u situaciju da zdravlje neće biti pravo svih građana, već privilegija bogatih. Dakle, ono što mi trebamo raditi, maksimalno jačati javni zdravstveni sustav, a privatni zdravstveni sustav koristiti samo u onim situacijama u kojim javni zdravstveni sustav ne može na vrijeme isporučiti neku uslugu. Međutim, jednu stvar, trebamo jasno reći tko je odgovoran zašto je određeni segment javnog zdravstvenog sustava insuficijentan prema privatnom. To je nedopustivo, jer startne pozicije javnog zdravstvenog sustava i privatnog zdravstvenog sustava su bile takve da je kao da na utrci od 100 metara javni zdravstveni sustav starta sa 50 metara, a ovi sa 0 metara. Dakle, javni zdravstveni sustav je trebao imati sve prodore, sve novitete koji se uvode prije nego što su bili dostupni privatnom zdravstvenom sustavu. Molim vas samo da kažem jednu stvar. Pazite, ja se slažem sa kolegom u jednoj rečenici. U ovom trenutku
da je, ja bi dao novac da čovjek ode kod privatnika napraviti magnetsku rezonancu, ali meni je najvažnije, svima nam je zapravo ovdje najvažniji čovjek. Ali ću vam reći jednu stvar, igrao sam šah. Moj učitelj šahu je rekao ovako, ako ne znaš na početku di ćeš završavati svoju partiju, nemoj igra šah. Prema tome, ako je nama 8 godina trebalo izdvojiti 57, ja ću opet to ponoviti, 57 miliona eura, da bi mi shvatili da možemo kupiti aparat za 2,8 miliona eura, onda mi definitivno ne možemo reći o tome da to nismo vidjeli, da to nismo znali, nego moramo reći da je to neko namjerno napravio i nečija odgovornost mora biti. Jer je netko oštetio hrvatske građane i doveo do toga da ću se složiti s vama, ako treba ja platiti magnet toj ženi koja je potrebna. Dobro, idemo dalje. Svi smo mi vrlo osjetljivi i posebna se zapravo pozornost uvijek posveti zdravstvenoj zaštiti djece sa rijetkim bolestima. Svjedoci smo da je Hrvatska nemali broj puta skupljala novac za liječenje, za skupe lijekove, dokle tako. Dokle građani moraju financirati liječenje djece, a država zapravo o tome ne vodi brigu. Ne bih rekao da država ne vodi brigu. Ako pogledate kategoriju posebno skupih lijekova, za njih je izdvojeno 1.900.000.000 eura. Uzimajući u obzir kada govorimo o rijetkim bolestima da na 10.000 stanovnika 5 osoba ima neku od rijetkih bolesti i ukoliko pogledamo recimo samo primjer spinalne mišićne atrofije gdje je izdvojeno više od 90 milijuna eura za lijekove oboljelih od spinalne mišićne atrofije, onda bi mogli zaključiti da ipak se itekako vodi računa o tome. Te humanitarne akcije koje se organiziraju, one se češće organiziraju u siromašnijim zemljama, u zemljama sa nižim ekonomskim prihodima. Ja želim vjerovati da nikome u Republici Hrvatskoj neće biti potrebno organizirati nikakve humanitarne akcije ukoliko se radi o lijeku za koji postoji službena medicinska indikacija i ukoliko je to odobreno od strane Europske agencije za lijekove, a onda samim tim i od strane Hrvatske agencije za lijekove i medicinske proizvode. Vaš mišljenje? Objektivno gledajući, ova vlada je napravila jedan pozitivan iskorak po tom pitanju, to i niko ne može osporiti. Riječ je o vrlo diferentnim bolestima i smatram da se takvi problemi ne mogu rješavati na jedan senzacionalistički pristup. Ja bi u tim situacijama dao prostor struci, da struka vidi koje je najbolje i optimalno rješenje i da se to ponudi. Međutim, u svakom slučaju potaknuo bi sve ljude koji imaju takve i slične probleme, da aktivno rade, da se udruže u udruge, promicanjem određenih njihovih interesa sigurno će oni biti prije realizirani. Riječ je o enormnim iznosima. Hrvatska kao zemlja ima jedan limit, kao i svaka druga država na svijetu, ima jednu limitiranu mogućnost financijskog izdvajanja za zdravstvo i to uvijek treba imati na umu. Nekada su neka rješenja koja su se nude sa stručne strane potpuno neprihvatljiva i nažalost i ishod krajnji toga pokaže da zapravo takve vrste liječenja nisu polučile najbolje moguće rezultate. Mislim i ovo što smo malo prije pričali se nadovezuje jako dobro na ovu priču. Dakle, točno je to da mi imamo sredstva koja imamo. Ona naravno nisu beskonačna. Ako ih neracionalno trošimo, onda neće ostati novac za one koji nemaju alternativu, jer vrlo često se radi upravo o tome. Jedan dio neracionalnog trošenja su odljevi prema privatnicima, strateški kao što smo uočili. Drugi dio je to kako mi otkrivamo bolesti. Dakle, daću vam samo dva podatka koja to dobro ocrtavaju. Mi smo drugi u Europskoj uniji po smrtnosti od karcinoma. Od nas je gora samo Mađarska. Istodobno po osobi koja je onkološki pacijent trošimo 11% više od europskog prosjeka. Što nam to govori? Mi liječimo skupo i loše. To nije čudo jer imamo jako loše otkrivanje bolesti u ranoj fazi jer se ne radi na primarnoj razini i ne radi se na prevenciji. I onda vi ljude liječite u trenutku kad je njihovo liječenje i neefikasno i kad je njihovo liječenje skupo. Kada tako baratate zdravstvenim sustavom, onda nažalost vrlo često, ponavljam, nema novaca za one
skupine za koje nema alternative. Mi smo prvi prema OECD-u po smrti od spriječivih bolesti. Dakle, nama ljudi umiru od bolesti koje su se mogle spriječiti na razini primarne zdravstvene zaštite i prevencije. I ne samo da bi se spasili njihovi životi, nego bi se racionalizirali troškovi zdravstvenog sustava. O tom se radi. Dakle, mora se pametnije i, mislim, vođeno javnim interesom, jer to nije samo stvar nemara, upravljati zdravstvenim sustavom. Izvolite. Nećete vjerovati, ali ovog puta ću reći da u ovoj vlati, odnosno u ovom mandatu, zaista što po pitanju posebnih bolesti, pogotovo kod djece, napravljen je određen iskorak. Evo, znači, treba biti pošten i reći iskreno da je nešto napravljeno. Ali ključ svega u ovoj priči je zapravo da bi mogli napraviti još više, ovo što je rekla kolegica Kekin, kada bi radili uštedu. Pazite, mi smo zemlja Andrije Štampara. Prvi predsjednik Svjetske zdravstvene organizacije Andrije Štampar postao zbog toga što su uočili da je najbolje liječenje u prevenciji i u ranom otkrivanju. U zemlji Andrije Štampara, jednog takvog čovjeka na koji trebamo biti svi ponosni ovdje koji sjedimo, mi smo se doveli u situaciju da imamo loš odaziv preventivnim pregledima, o tome treba isto govoriti, mali broj preventivnih pregleda. Tu bi trebalo, recimo, jako dobro raditi kao na polju što radi, recimo, Švedska i ove skandinavske zemlje, gdje oni zajedno sa poslodavcima tjeraju ljude na sistematske preglede. Znači, ako nisi napravio sistematski pregled, postoji opcija da ćeš dobiti penalizaciju. Dakle, mi radimo loše u tom dijelu gdje bi mogli itekako puno uštediti. Ali pazite, karcinom dojke, koji je otkriven u ranom stadiju, je jako jeftina bolest, osim što je operabilna i ona je izliječena osoba, ta žena. Ali ako ga mi pustimo u kasnijoj fazi, to, nažalost, puno košta naše zdravstvo, a najgore svega imamo loš rezultat, imamo jednu ženu majke. E sad, puno ste spominjali upravo tu primarnu zdravstvenu zaštitu. Kako motivirati? Da li je to plaća zapravo jedini put ili postoje drugi načini? Pa činjenica je da je primarna zdravstvena zaštita zapravo nakon Domovinskog rata na neki način nije bila atraktivna mladim liječnicima koji su dominantno željeli raditi unutar bolničkog zdravstvenog sustava i razlike u plaćama između bolničkog zdravstvenog sustava i sustava javnog zdravstva i primarne zdravstvene zaštite su bile značajne. Danas su ti koeficijenti ujednačeni. Treba tražiti načine kako privući mlade ljude da započnu raditi i ostanu tamo. Recimo, Dom zdravlja Zagreb centar ima jednu dobru taktiku u kojima studenti završnih godina rade administrativne poslove unutar timova obiteljske medicine na području grada Zagreba i ti ljudi vide kako to funkcionira i došlo je do određenog povećanog interesa u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Ono što je važno, što je kolegica Kekin rekla, da to ne budu ljudi koji su tek započeli i onda nakon godinu dvije dana opet odu u bolnički zdravstveni sustav. Mislim da treba razmišljati o grupnim praksama gdje će pojedini obiteljski liječnici biti educirani, recimo, za ultrazvučne pretrage, za kardiološke pretrage i kao grupna praksa, kao što je recimo slučaj u NHS-u unutar Velike Britanije, da zajednički rade, ali ono što je opet važno, dakle, cijena puta usluga, da taj EKG koji je napravio obiteljski liječnik bude njemu plaćen, a ne da to što je on napravio EKG na neki način završi u nekom zrakopraznom prostoru. Dakle, i tu su napravljeni određeni pomaci gdje obiteljski liječnici mogu dodatno zaraditi sa tim pretragama, ali evo, to su sve načini na koji tijekom tog procesa osnaživanja primarne zdravstvene zaštite, vraćanja specijalističko-konzilijarne zaštite unutar domova zdravlja, otvaranjem određenih novih djelatnosti kao što su psihološka i logopedska djelatnost koji su nakon dugog niza godina vraćeni unutar domova zdravlja, to su zapravo pokazatelji u kojem pravcu treba ići prema osnaživanju primarne zdravstvene zaštite i prema povećanom interesu zdravstvenih radnika koji bi trebali raditi unutar tog sustava. Vaše mišljenje? Dakle, po pitanju zdravstvene
primarne zdravstvene zaštite bilo je previše vrludanja, jednostavno nije se znalo u kojem smjeru se ide i što je zapravo cilj. Naime, imali smo situaciju da ste za isti posao koji obavljaju ljudi u primarnoj zdravstvenoj zaštiti imali dvostruko različitu plaću. Dakle, neko koji je bio zaposlenik doma zdravlja imao je dvostruko manju plaću od čovjeka koji je bio koncesionar, a onaj koji je želio postati koncesionar, bez obzira ako je imao za te sve zakonom propisane uvjete, nisu mu dozvoljavali to. Naravno da je to kod ljudi izazvalo veliko nezadovoljstvo, kod onih koji rade, a onih koji su trebali ući u sustav nisu željeli ulaziti u takav sustav. I to je zapravo jedan od razloga zašto ima premalo liječnika u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Još 2017. godine kao predsjednik Hrvatske liječničke komore bio sam urednik demografskog atlasa Hrvatskog liječništva koji sam na prvom saboru Hrvatskog liječništva pred gospodinu Čeliću koji je bio izaslanik tadašnjeg ministra Kujundžića, gdje je bilo vrlo razvidno što će nam se događati u sljedećih 5, 10, 15 i 20 godina. Gospoda su imali više od 7-8 godina da naprave određene stvari da bi se preveniralo ovo što se događa, ali znate što su napravili? Prvo su ukinuli staž. Bez obzira što su sve studentske udruge, što su svi liječnici, što je Hrvatska liječnička komora bila protiv toga, ukinuli su staž i obezvrijedili zapravo pripremu mladog čovjeka koji ulazi sa jakim teoretskim znanjem u praktični rad, gdje? U primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Posljedica toga je sad ova situacija koju imamo. Dakle, sretna okolnost u cijeloj priči je da imamo poprilično jake udruge liječnika primarne zdravstvene zaštite i neka dobronamjerna, promišljena, pametna zdravstvena administracija bi koristila iskustva tih ljudi i prijedloge. Oni su vrlo artikulirani, izlaze sa prijedlozima, ali meni stvarno nije jasno zašto zdravstvena administracija je toliko čekala da je tek pod diktatom ovih izbora koji su došli donijela neke početne mjere koji na neki način mogu zadovoljiti liječnike u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, ali to je poprilično zakašnjeno. Dakle, ljudima u primarnoj zdravstvenoj zaštiti prvo treba povećati plaće, drugo, treba im njihovo zanimanje učiniti atraktivnijim, na koji način, tako da imaju puno širi mogućnost stručnog usavršavanja, da imaju puno širi dijapazon pretraga koje su kadri raditi, treba ih rasteretiti administrativnog posla. Ako vi mladog liječnika dovedete u dom zdravlja, centar i date mu da se bavi sa administrativnim poslom, znate šta će on zaključiti? Pa ja bježim odavde. Pa to je kaos koji je to administrativni posao. Administrativni posao ne smiju raditi liječnici, nego administratori. A ako liječnik radi administrativni posao, to je krajnje podcjenjivanje njega kao mladog čovjeka koji je nakon 6 godina studiranja došao raditi i liječiti ljude. Oprostite, samo ja sam govorio o studentima završnih godina koji na taj način mogu zaraditi preko student servisa neki novac i imati iz prve ruke mogućnost da vide što rade obiteljski liječnici. Dakle, potpuno krivo, tim mladim liječnicima treba usaditi ljubav prema struci, treba ih sa pacijentima staviti, trebaju raditi s pacijentima, treba im omogućiti edukaciju, treba im dati priliku samostalnog rada, a ne ih staviti među papire da oni nešto ispunjavaju i slično. To je teško podcjenjivanje mladih ljudi i izričito se protivim tome. Izvolite sad, na vama reda. Hvala vam. Neki dan sam bila u Velikoj Gorici, jedan stariji gospodin mi se požalio da je u godinu dana promijenio 6 liječnika obiteljske medicine. Dakle, ne ostaju, kolega Čelić, doktori godinu dvije pa odu na specku, nego ostanu 2-3 mjeseca pa odu na specijalizaciju. Mi desetljećima ne da zanemarujemo, nego zaista ta struka je obezvrijeđena. Već sama činjenica da je to jedina specijalizacija u kojoj ljudi mogu raditi bez specijalizacije. Pa ko bi od nas ovdje pristao da samostalno mogu raditi liječnici bez specijalizacije, recimo kao psihijatri? Bez ikakvog nadzora, bez mentoriranja, bez da su uopće rekli da će biti na toj specijalizaciji. Dakle, mi šaljemo studentima i mladim liječnicima poruku da je ta struka manje vrijedna. To se događalo i sa plaćama koje su sada doslovce 5 minuta prije izbora podignute. Ali pazite na koji način, mislim da je to izrazito važno za reći. Plaće su podignute, ja mislim i dalje za primarnu da privučemo ljude nedovoljno, ali o tom potom. No istodobno, domovima zdravlja nisu podignuti adekvatno doprinosi od HZZO-a. Dakle, domovi zdravlja sada s onim što dobiju od HZZO-a nemaju dovoljno za te plaće, nego idu direktno u dug. Istodobno, ovo što se govori, dakle da, treba poticati liječnike na primarnoj razini da rade dio posla koji se sad odrađuju na sekundarnoj jer imaju i znanja i kvalitetu.
da rade ultrazvuke, da rade neke druge radiološke pretrage itd. No što se događa? Vi možete u domu zdravlja kao liječnik odraditi ono što ste ugovorili s HZZO-om. Ako odradite više, jer želite, imate prostora, organizirali ste se, radite vikendom, HZZO vam za to ne plati. Vi ste direktno destimulirani kao ravnatelj doma zdravlja da preuzimate na dom zdravlja ono što je trenutno na sekundarnoj razini zdravstvene zaštite. Ja sam bila sad u debatama sa jednim liječnikom opće prakse, on je iz Domovinskog pokreta, mogu ga tu spomenuti, danas ga nema, koji je rekao da je sam radio ultrazvuke u Zadarskoj županiji 10 godina i onda je odustao. I on ima ultrazvuk u svojoj ambulanti kojeg je pokrio krpom jer je rekao da se to njemu ne isplati. Evo, tako se vodi zdravstveni sustav, tako se vodi primarna zdravstvena zaštita. Mi moramo mladim liječnicima nju učiniti privlačnom. To se čini i kroz plaću i kroz to da se mjesto liječnika obiteljske medicine reafirmira kao centralno. Dakle, to moraju biti najstručniji i najcjenjeniji ljudi u cijeloj našoj zdravstvenoj zajednici. Tek tada ćemo mi moći privući dovoljan broj ljudi da primarnu zdravstvenu zaštitu revitaliziramo. Izvolite. Primarna je definitivno kičma društva. Sad kad smo ovo sve pričali, ja ću vam sad reći jednu najbanalniji i najjednostavniji reći. A to je uvijek na dobrom primjeru. Moja supruga je ginekolog u primarnoj. 10 godina imala je najveću ambulantu primarne po broju pacijenata i 10 godina njezina plaća iznosila oko 7800 do 8000 kuna. Da bude jasno. 7800 do 8300-400. Evo zna kolega možda više. Oni se i poznaju. Ona, kad sam je pitao, pa dobro, 10 godina ti radiš kao primarac, ginekolog s tolkom ambulantom, ja odem kod direktora i kažem, pa dobro, kad je red da moja žena pređe u koncesiju, odnosno to nije više sad koncesija, nego to je sada... Nekako ima drugčiji naziv, nebitno. Nije koncesija, nego je ugovor sa... Da. Ja kažem, dokad? On kaže meni, ali gledaj, ona nosi plaću meni i nosi ostalima. U mojoj znači gledaj, mi pričamo o zaštiti primarnog sustava, a mi štitimo u primarnom sustavu administraciju. Jer istodobno u to vrijeme moja županija je imala 6 domova zdravlja. Što znači 6 direktora domova zdravlja, 6 šefova ekonomskih službi, 6 šefova pravnih službi. Koliki broj zaposlenika. I to se sve trebalo plaćati. Umjesto da se taj novac usmjerio u naše kolege, bilo doktore opće prakse, bilo pedijatre, bilo koga. Jer, realno gledajući, šta može biti, šta može pravnik napraviti? Ja sam bio, mislim, šef upravnog vijeća doma zdravlja. Za sve što sam pitao pravnika, tražilo se uvijek mišljenje iz ministarstva, odnosno iz HZZO, ovisi kako je bila problematika. Prema tome, novca u zdravstvu ima, ali ga treba pravilno preusmjeriti. A primarna je upravo sad ovo sve što smo rekli najbolji primjer. Taj novac, ako ćemo reći ovako u redu, 2 godine ćete raditi u sustavu kakav neka bude, nakon toga ćete dobiti koncesiju, ljudi će vam ostati. Ali ako ćete vi njih dovesti u situaciju da neko sa nekom knjižicom može dobiti za godinu dana, a da neko mora čekati 11 godina, jer eto, nažalost, ima muža koji u SDP-u ima jezičinu, onda to nije pošteno. Dopunsko zdravstveno osiguranje. Treba li pojeftiniti ili poskupiti? Što s vama mogu očekivati pacijenti? Sustav je takav kakav jest. Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, osim tog osnovnog obveznog, ima i dopunsko i dodatno zdravstveno osiguranje. To dopunsko zdravstveno osiguranje je liberalizirano. Moramo voditi računa o aktualnoj situaciji u zemlji i o aktualnom imovinskom stanju i primanjima hrvatskih građana. Mislim da u ovome trenutku od strane države nisu potrebna nikakva povećanja dopunskog zdravstvenog osiguranja. Dakle, kad u predizbornoj kampanji pitate političara da li nešto bi trebalo poskupiti, onda je sigurno odgovor da ne bi. Međutim, vi kad gledate... To je onda najbolji primjer biračima. Dakle, da, vi kad gledate, vi kad gledate zdravstveni sustav, onda naši ljudi zapravo ne razumiju u financijskom smislu kako je on konstruiran. Hvala Bogu, danas u Republici Hrvatskoj svi praktički građani imaju po nekoj osnovi zdravstveno osiguranje. A znate li koliko građana Republike Hrvatske uplaćuje za zdravstveno osiguranje? Svega 30%.
Dakle, 30% građana uplaćuje da bismo svi mogli imati zdravstveno osiguranje. Sigurno da su kroz dopunsko zdravstveno osiguranje, koje ja osobno uplaćujem, i kroz dodatno zdravstveno osiguranje, to su prihodi, dodatni prihodi za zdravstveni sustav koji bi ojačali taj zdravstveni sustav. Mislim da bi poslodavci trebali iznaći neke mogućnosti da svoje radnike dodatno zdravstveno osiguraju, pa i po tome da plaćaju i dopunsko i dodatno zdravstveno osiguranje, ali naravno da bi se to napravilo, onda trebate biti uvjereni da će taj novac koji ćete dodatno izdvajati uistinu biti racionalno korišten na najbolji način, a ne na ove načine na koje smo danas poprilično slušali. Pa ja mislim da prije nego što racionaliziramo sustav, o čem smo govorili, nema nikakvog smisla govoriti o poskupljenjima. Da pače, ja mislim da bi se trebalo ići u smjeru, pošto smo govorili jako puno o prevenciji, puno smo govorili o tome da imamo jako loš odaziv na rane programe detekcije koji su izrazito značajni, ja mislim da bi trebalo ići u smjeru da se građane motivira da one koji recimo rade programe rane detekcije na vrijeme i odazivaju se na takve preglede, da im se dodatno smanjuje svota koju plaćaju za dopunsko. To vi imate u svom programu, to ste naznačili. Kako bi to konkretno pratili? Recimo, kako bi se pratilo? Da. Pa, ljudi se prijave, mogu se prijaviti što? Na preventivni program, otići? Vrlo je jednostavno. Dakle, mi sada pratimo, recimo, dati ću vam primjer programa za ranu detekciju karcinoma kolona. Izrazito važna, kolega će znati, dakle, izrazito važna pretraga. U ranoj fazi kad otkrijete karcinom kolona, on je stvarno brzo i jeftino liječiv. Mi, nažalost, otkrijemo masu karcinoma kolona kad su oni već u trećoj i četvrtoj fazi, kad je liječenje skupo i neefikasno. U Hrvatskoj imate malu pretragu gdje se gleda krv, okultno krvarenje u stolici i imate rizične skupine, dakle nakon 50. godine ljudi to trebaju redovito kontrolirati. U Hrvatskoj svega 20% građana odaziva se na tu pretragu. U susjednoj Sloveniji odaziva se 60% građana. U čemu je razlika? U susjednoj Sloveniji to radi primarna zdravstvena zaštita. Dakle, liječnici obiteljske medicine pozivaju svoje pacijente koji su u toj grupi, s njima razgovaraju, objasni im, daju im test, naprave i to je to. U Hrvatskoj to radi Zavod za javno zdravstvo na sljedeći način. Dobijete poštom pismo. U pošti pismo vas pitaju želite li vi napraviti taj test. Onda vi odgovorite želim. Odete na poštu, pošaljete pismo. Onda oni vama pošalju test opet poštom. Onda vi napravite test, pošaljete natrag. Onda to sve ponovite razumijete, vi morate 8 puta otići na poštu da bi napravili taj test i u tome mi izgubimo 40 ili više posto ljudi koji to ne naprave. Mi smo u Domu zdravlja Centar napravili pilot projekt upravo na ovaj način, iskopiravši model slovenski, imali smo odaziv 59%. I točno se zna tko je od pacijenata to napravio i tko nije. I dakle, vi time direktno možete reći, aha, dakle, ovi ljudi su napravili svoje rane pretrage, napravili, žene su napravile mamografiju s 40 i tako dalje, i direktno nakon toga im smanjujete dopunsko zdravstveno osiguranje. Izvolite. Isto tako upravo se nadoveza. Znači, naš prvi program preventivni koji je bio mama. Da. Znači, upravo je bio vezan za... I to je najuspješniji program inače. Najuspješniji. Pratili smo ga lokalno. Ovo što mu se priča je apsolutno da postoji mogućnosti lokalnog praćenja. Mene jako zabolilo kada je izašao prvi izvještaj, a to je da područje Ranšice je bio jako mali i nizak odaziv tim preventivnim pregledima. Organizirali smo predavanje, doslovno sam štamparovski ušao u svako selo, održao predavanje i sve to i podigao broj. Fascinantna stvar je ono što vam slijedi nakon toga. To je da vi, nema ljepšeg nego kad čovjek može operirati karcinom dojke u stadiju kad jednostavno može reći gotovo, vi više da nemate karcinom, vi ste izliječeni i mi smo sada sretni ljudi. To je nešto što je zadovoljstvo i pacijenta i liječnika. Ne može biti veće zadovoljstvo. A kad dobijete nešto što smo sad dobili nakon ovog COVID-a ludila, jer COVID ludila kao pandemija donijela upravo to da se nisu odazivali, sada ponovo imate karcinom u visokom stadiju, bilo da se radi o karcinom debelog crijeva, bilo da se radi o ovo, vidi se točno da je to poremećeno i mi uz ovu epidemiju recimo imamo i druge epidemije, epidemija amputacija. Evo recimo amputacija je bila, amputacija prsta, nebitno, je bilo noge, to je bilo nešto što je bilo jedan put do dva puta mjesečno. Vezano uz dijabetes? Da, zašto? Zato što ljudi nisu odlazili na kontrole šećerne bolesti, nije se provodilo kontrola ateroskleroskih bolesti, tjeralo se na televiziji, bježite ljudi iz bolnice, ako ste bolesni, tako je bilo u tom jednom COVID ludilu i mi smo to dobili. Prema tome, ovo sve što smo mi rekli upravo sve govori jedno.
novaca u zdravstvu, ako se ne vam proračun, je sad izglasan na 7,1 milijardu eura. Novaca ima. Ako ćemo ga pravilno iskoristiti i ako ćemo točno ići prema prevencijama, prema građenju centara izvrsnosti, i o tome bi trebali također pričati. Mi nemamo trauma centre. Mi nemamo, znači, puno stvari koje jednostavno treba samo iskopirati. Ne trebamo mi ništa biti tu previše pametni. Ne mora svaka bolnica raditi svaku operaciju. Ne mora ni svaki dom zdravlja provoditi baš sve. Ali ako biste samo posložili, ako bi napravili strategiju, ne na 4 godine, jer to je premalo, na 8 godina, mi bismo od ovog zdravstvenog sustava mogli dobiti ono što trebamo. Zdravo pučanstvo u kojem nismo najgori po karcinomima, po liječenju, po svemu. Još jedan podatak zanimljiv. U Finskoj čovjeka dobije simptom vezan za karcinom debelog crijeva. Trebamo 3 do 7 dana da se javi svome liječniku. Znači, da, govorimo i o higijeni ljudi. Znate koliko ko treba kod nas? 60 dana. Znači, i tu je isto problem. Znači, i edukacija ljudi također tu biti, treba biti bitna. Yes. Ako bi sve to ukomponirali sa tom jednom zajedničkom strategijom, mi bi od hrvatskog zdravstva mogli napraviti čudo, jer ovo što je rekao kolega, imamo jako dobre kadrove, imamo jako dobru edukaciju, mi samo, nažalost, nekak imamo loše političare. Bližimo se kraju, a puno je tema koje zapravo nismo prošli, neiscrpno, a voljela bi da ipak radimo dvije. Sustav odgoja i obrazovanja vrlo jasno je pokazao i zapravo gori i vrišti. Mladi se susreću sa velikim problemima i nastaje zapravo prilična potreba za stručnjacima u radu na mentalnom zdravlju mladih. Škole to ne mogu podnijeti prateći potrebu i stanja tržišta rada. Kako zdravstveni sustav treba odgovoriti na te probleme? Unutar županijskih zavoda za javno zdravstvo postoje službe za mentalno zdravlje i izvanbolničko liječenje ovisnosti. Kada govorimo o problematici mentalnog zdravlja, ovdje uz poseban naglasak na djecu i mlade, tu je važno istaknuti, premda je kolegica Kekin potpuno u pravu, i to je, nažalost, u velikoj većini zemalja članica Europske unije, deficit dječjih i adolescentnih psihijatara. Psihijatri nisu jedini koji mogu raditi, koji se trebaju baviti mentalnim zdravljem djece i mladih, nego tu, osim psihologa, sada će u tim timovima biti osnaženi i sa socijalnim pedagozima i sa socijalnim radnicima. Dakle, čitav niz takozvanih pomagačkih zvanja gdje se ljude treba educirati da mogu kvalitetno odgovoriti na potrebe psihičkih poteškoća koje su u evidentnom porastu. Ako vidimo samo kolika je progresija nesuicidalnog samoosljeđivanja kod mladenačke populacije, dakle problemi oko vezani za ovisničke obrasce ponašanja, ne samo vezane uz konzumaciju alkohola i droga, gdje je sve niža životna dob kada dječaci i djevojčice prvi put uzimaju neke supstance, nego i takozvane ponašajne ovisnosti, dakle ovisnosti o kockanju, ovisnosti o računalnim igricama, koje onda stvaraju jedno virtualno okruženje koje onda u konačnici može dovesti do problema sa spavanjem, anksioznosti i depresije. Dakle, to je jedan aspekt. Drugi aspekt je, dakle, jačanje i otvaranje dispanzera za mentalno zdravlje koji su, nažalost, bili zatvoreni u okviru domova zdravlja. I treće je razvoj takozvane komunalne psihijatrije, odnosno psihijatrije u zajednici. U tom smislu, evo, sada Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, nakon pilot projekata koje smo provodili u suradnji sa Nizozemskom, širom Republike Hrvatske, koji su pokazali svoju učinkovitost. Oni također dugoročno daju rezultat, kratkoročno su malo skuplji, ali dugoročno daju rezultat. Dakle, mobilni timovi koji će se brinuti za zaštitu mentalnog zdravlja u zajednici, kako za one osobe koje imaju neke ozbiljnije psihičke poteškoće, tako i za one ljude koji žive u ruralnim, udaljenim naseljima gdje dostupnost zdravstvene zaštite ipak nije ista kao u nekim većim regionalnim centrima. Dakle, zadnjih 20 godina promijenio se način života. Zapravo, naša djeca danas žive u digitalnom, rekao bih, virtualnom svijetu i onda suočavanje sa realnim svijetom često dovodi do frustracija koje tako ranju populaciju uistinu pogađaju na način da im je potrebna pomoć. Za adekvatnu pomoć tu je u svakom slučaju potrebna suradnja između školskog sustava i zdravstvenog sustava.
Naši zavodi za javno zdravstvo imaju službe koje se bave mentalnim zdravljem. Čini mi se da te službe nisu kapacitirane u onoj mjeri u kojoj bi trebale biti. Sad bi u svakom slučaju trebalo iznaći nekakve metode gdje bi se više ljudi uključilo u pružanje adekvatne pomoći djeci, a u nekako dogledno vrijeme u svakom slučaju treba razmišljati o puno većem broju specijalizacija psihijatrije koja će se baviti sa mentalnim zdravljem djece. Mislim, to je bolna tema. Dakle, to je pitanje mentalnog zdravlja djece i mladih je sigurno najgorućije pitanje trenutno u zdravstvenom sustavu. Te potrebe su tolike da nama danas djeca mogu doći do dječjeg psihijatra de facto tek kad su suicidalna. Jer onda zapravo dođu preko hitne da vide nekog jer su liste čekanja tolike i ljudi nema. To je sustav koji je zapušten godinama. Meni zaista nije jasno kako, jer 2020. i svjetska i domaća stručna javnost je vrištala da će nam se ovo dogoditi i nitko nije ništa poduzeo. A što se tiče ponašajnih ovisnosti, daću samo primjer. Ja sam neki dan išla od svoje kuće do škole mog sina koji ima 17 godina, dakle maloljetan je. To je put koji traje 20 minuta na 30 mjesta u jednom smjeru. On je bio izložen kockarskim sadržajima. Dakle, svaki dan je 60 puta izložen. Mi imamo 70% maloljetnika koji su kockali, a 12% već ima ovisnost. Izloženi su 60 puta, dakle to je to. Mogu reći što treba napraviti na primjeru toga kako smo se toga uhvatili u okviru lokalne samouprave u Zagrebu. Dakle, otvorili smo savjetovalište pri Centru za zdravlje mladih u koje klinci mogu doći bez uputnice, dakle drop-in ko ima potrebu, ako roditelji imaju potrebu itd. Imamo sad timove mobilnih psihologa koji idu u škole koje iskažu potrebu, koje nemaju vlastitog psihologa jer nemaju sve škole, niti ih ima na tržištu da ih u ovom času zaposlite u sve škole. Raspisali smo specijalizacije sami unutar grada Zagreba, to je po prvi put jer jednostavno specijalizacija ima premalo. Sad se obnavlja i Kukuljevićeva, ali sve je to zapravo nedovoljno. Pogotovo zato što i to malo skrbi za mentalno zdravlje djece i mladih koje imamo je i onako u Zagrebu. Dakle, vi ako imate teško bolesnog adolescenta u Dubrovniku, vi morate ići usred noći u Zagreb jer ga nigdje prije ne možete zbrinuti, iz Osijeka isto tako. Ja mislim, i to u gradsku, a ne u državnu bolnicu, ja mislim da je to porazno. To je rezultat toga da mi trenutno to uopće ne cijenimo i svaki upravljač bolnice, ako je racionalan, neće imati dječju i adolescentnu psihijatriju unutar svoje bolnice jer je DTS, lova koju on dobije za pregled dječjeg psihijatra, nedovoljna da bi mu se isplatio rad tog liječnika. Dakle, nejasno je kako oni koji vode zdravstveni sustav nisu vidjeli da ako imamo takvu potrebu da se to mora prioritizirati prije svega, dići cijenu tih usluga, raspisati masovne specijalizacije, osigurati mobilne timove po cijeloj zemlji. Evo, meni to zaista nije jasno i mislim da tu ćemo imati štetu. Svaki psihijatar to zna, pa i doktor Ćelić. Ako vi ne liječite mentalnu bolest u vrijeme kad je ona nastala u mladosti, vi ćete imati kronicitet itekako duboko u odraslu dob sa smanjenom funkcionalnošću i svim ostalim. Vi ste se htjeli... Vrlo kratko, s velikim dijelom se ja slažem ovdje, ali evo, ipak na KBC u Zagreb je napokon ustrojena posebna klinika za dječju i adolescentnu psihijatriju i 40% ukupnog broja sadašnjih liječnika je broj specijalizanata. Što se tiče Osijeka, Osijek ima jako dobru dječju i adolescentnu psihijatriju pri KBC-u Osijek, koja već postoji i dobro funkcionira. Najgorućiji problem je u Dalmaciji, ali nije istina da ako je djetetu potrebna hitna psihijatrijska pomoć, da ga se odmah mora voziti iz Dubrovnika. Znači, mi u ovome trenutku, što se tiče velikih kliničkih bolničkih centara, imamo najveći problem u Splitu. Sada je došle su dvije kolegice koje su krenule sa dnevnom bolnicom. Nadamo se da će u skorije vrijeme. To su sve stvari koje su goruće. Ja se s time slažem i treba ulagati puno više u pitanje dječje adolescentne psihijatrije, jer je to na neki način preventivna grana medicine. Ali nemojmo sada govoriti opet nekakve drame. Pogotovo najviše sam reagirao radi Osijeka, jer u Osijeku ima stvarno jako dobar tim. Samo ću jednu rečenicu. Dakle, vi nemate nigdje osim u Kukuljevićevoj skrb za djecu koja su suicidalna ili parasuicidalna. Dakle, o tom se radi. Ako imate
najteže bolesno dijete u Osijeku ili u Dubrovniku, da, morate ići u gradsku bolnicu u Zagreb. Ako to nije dramatično, ako nekoliko posto, dakle tri puta više suicida imamo i pokušaja suicida, pa onda ja ne znam što mislim, kako možete reći da to nije drama? Htio sam samo reći. Sada ste vi na redu, vi uopće niste dobili da, mogućnost. Ne, ali mi je bilo jako lijepo slušati ovo. Dječjeg psihologa mi nemamo, ne. Što se tiče psihijatrije u Osijeku imamo, ali gledajte, psihologa nemamo, imali smo, ali su sada... rade u... gledajte, psiholozi... sa psihijatrima. Psiholozi su itekako bitni zato što nije isto psiholog i psihijatar, to znate i sami. Naravno. Mislim, to je sad bez veze ulaziti, ali psiholog je dosta dobar unutar, to je same te analize početnog praćenja. Što se tiče DTS-a, slažem se. I sad kod mene ću vam samo reći da operacija bruha košta me, dobije manje nego što mrežica u današnje doba košta koju stavljate u to doba. Prema tome to itekako bi trebali mijenjati, ali da bi osjećuvali nekakav socijalni mir, mi tu svi šutimo. Ali ovo što je rekla i kolege što su ponavljali, živimo u drugom vremenu, tu nisu više vremena u kojem su izlazilo se sport, bavilo se sportom i svemu tome, oni su dosta digitalno vezani i taj je zapravo utjecaj, se za televizor su govorili da je u ono doba imao preveliki utjecaj, a televizor je ipak bio program koji je bio, ajmo reći, kako tako prorađen. Sada u današnje doba što oni hvataju na mobitelu, to ni sam Bog ne zna i šta se sve može dobiti. Ali nivo počinje od obitelji, tu se valjda svi slažemo. Nakon toga škole, mislim da bi sve škole, osnovne škole, trebali imati psihologa, nekad je to tako bilo normalno. Mislim da bi trebali težiti ka tome, slažem se, trenutačno to smo detektirali, treba će nam vremena, ali mislim da se tu svi slažemo da bi trebali imati apsolutno psihologa. Trebalo bi ih se pratiti kroz to, ne na način da svako gleda svoj dio posla, nego da zajednički djelujemo unutar svega toga, ali i graditi primjere iz budućnosti. Recimo, meni je jako bilo lijepo vidjeti u Njemačkoj gdje se zapravo radi centri za mlade, a pored centra za mlade isto imate centre za ljude sa posebnim potrebama. To vam je ona čuvena slika gdje dečko sa rokezom bakicu gura nao. Znači, taj čovjek je na neki način maknut od nekakve ovisnosti ili agresije ili bilo čega i uči nešto pozitivno. I u konačnici sport. Imam troje djece, od toga recimo moje srednje dijete voli igrati košarku. Znači, upalite im reflektore, oni umjesto da se šetaju naokolo piju ili date im sadržaje. Morate im dati nekakvog sadržaja. Ako im ne date sadržaj, to je isto bitno. Prema tome, mislim da tutom treba biti i građanski odgoj. I još jedna stvar koju se nismo dotakli. Mnogi ljudi su u današnje doba, zaista ta djeca su izložena određenim diskriminacijama. Pogotovo ako govorimo o LGBTQ. Zajednicama, ako govorimo jednostavno o ljudima koji drugačije izgledaju. Nama sad već idu i djeca tih stranih državljana polako odlaze kod nas u školu. Oni znaju isto također biti izloženi u određenom nasilju. Dakle, puno stvari bi morali pričati. Mi nemamo toliko jednostavno vremena, ali da bi trebali pokrenuti sa mrtve točke sve ovo što smo rekli od obitelji, psihologa i sve to, to smo trebali možda je već malo i kasno, ali krenimo. Jesmo. I za kraj samo pitanje, pravo na pobačaj, da ili ne? Svatko ima, to je jako zanimljivo pitanje, s obzirom da sam ja unutar socijaldemokrata, ali sam unutar grupacije kršćanskog socijalizma. Pa ću vam reći onako kako to zapravo stoji. Svatko ima pravo na pobačaj. Ja osobno sam protiv pobačaja, potpisnik sam bio kao i moja supruga pravo da, odnosno našeg prava da to ne radimo. Prema tome, ne želim liberalni fašizam. Ona priča da svatko mora to raditi, apsolutno ne. Ali abortus mora biti dostupan. Živimo u 21. stoljeću, određena prava koje smo stvorili ne možemo oduzeti. Nitko od nas sigurno ovdje nije za pobačaj. To priča, rečenica, abortus da ne, nitko nije za abortus. Više treba raditi na prevenciji svega toga. Ali da li žena ima pravo na pobačaj i da li je dovoljno dostupan u današnje doba? Nije. Žena ima pravo na pobačaj i oko toga treba raditi. Vaše mišljenje? Nedvosmisleno, apsolutno za pravo na izbor. Uvijek, bez iznimka. Trebamo učiniti sve da eradiciramo pobačaj, ali pri tome se moramo voditi na način da donošenjem odluka dodatno ne pogoršamo situaciju. I vaše mišljenje? Život treba štititi od trenutka začeća do naravne smrti. U sekularnoj državi vrijede sekularni zakoni. Pobačaj ne može biti metoda kontracepcije, ali stavljanje pobačaja izvan zakonske regulative otvara mnoštvo problema, među kojima je definitivno najveće ugroza zdravlja žena. Jasno.
Poštovani gosti, hvala vam na vašem današnjem gostovanju. Hvala vam. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama i srdačan pozdrav.